dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisija Agape, hvaljen Isus i Marija. Dobro nam došli i ovog puta. U ovoj emisiji čućemo jedan uistinu maestralan, odličan razgovor s pokojnim hvarskim biskupom Slobodanom Štambukom. On je preminuo 27. rujna, a pokopan je na blagdan Svetoga Franje 4. listopada, dakle prije dva dana, na otoku Hvaru. Ovaj razgovor neće biti samo njemu spomen, nego nama na poticaj i razmišljanje. Uistinu smo tada otvorili vrlo važna pitanja. On kao tada umirovljeni biskup progovorio je o mnogim stvarima koje su značajne za crkvu, društvo, zajednicu, mlade i okolnosti u kojima živimo. Ispričao je i neke detalje iz svog osobnog života, biskupske službe, mnogih radosti, ali i nevolja. Držim uistinu važnim čuti ovaj razgovor, a biskupu neka Gospodin podari vječnost. Pa onda krenimo kako smo mi to tada razgovarali sa Slobodanom Štambukom. On je uvijek naglašavao Slobodan, a ne Slobodan, i neka nam ovo bude poticaj za naše promišljanje o životu. Hvaljen Isus i Marija. Hvala Isus i Marija i vama, Oče Mario, svako dobro. Je li Hvar uistinu tako sunčan ili su to samo priče? Hvar je podložan također i drugim vremenskim prilikama i neprilikama, ali bude sunca, Bogu hvala, puno puta. Mi ćemo večeras uistinu imati privilegiju s vama razgovarati, jer ne samo da imate iskustva, službe i znanja, nego imate otvorenosti srca za mnoge ljude s kojima ste podijelili vaše životne brige, vaše životne puteve. Ali ja sam iz jedne vaše propovjedi za večeras pripremio nekoliko sitnica, nisam naravno o tome ni vama govorio, pa ćemo sada, oče biskupe, poslušati samo nešto što je 12 sekundi i s tim ćemo početi, pa poslušajmo zajedno. Reci, državo moja, jasno i otvoreno, da li je još uvijek grijeh biti Hrvat i da li je još uvijek grijeh biti katolik? Eto, oče biskupe, čuli ste pitanje, sad vi sami odgovorite na vaš upit. To je bilo na Blajburgu, Da, 2008. godine, već dakle 12 godina je prošlo. Je li, oče biskupe, vi osjećate kao da se opet nekako hoće reći da je neka krivica biti katolik, biti Hrvat? Pa zanimljivo je da je ljudima tadašnjih političara to upalo jako u uho, što ono bi se reklo, i bilo im je to zanimljivo, tako da su neki čak u svojim nastupima govorili kasnije, nije točno da je to grijeh, to je bio nekada grijeh, nije više. Osobno mislim da je to još uvijek grijeh, osobito sa strane nekih struktura koji tako razmišljaju i tako postupaju. Da, oče biskupe, vi ste sada službeno, to se kaže, biskup u miru. Premda je neshvatljivo, mi znamo da ni svećenici nisu u miru, ni biskupi, ali to se tako službeno zove u Hvarskoj biskupiji koju ste dugo, dugo godina vodili, bili joj na čelu. E sad, to u miru, je li se možda dogodilo da su neke aktivnosti prestale, a druge možda u životu jednog biskupa započelo? Što je istina i što je bliže istini? Postoji ono pravilo, sve u svoje vrijeme. To pravilo se dogodilo i na meni. Jedno je bilo djelovanje župnika 23 godine, drugo je bilo djelovanje biskupa 30 godina, a treće je ovo sada novo stanje koje se zove umirovljenik. To hoće reći da je miran od onih nekih pojedinosti koje su mu bile ranije povjerene, a sada to više nije. Ma, da se razumijemo, uvijek i svakdje svaki čovjek se s jedne strane snalazi na način kako najbolje zna i umije, a s druge strane sve ima svoje vrijeme pod suncem i pod kapom nebeskom.
Da, i ajde recite nam, je li vam sad možda godi više ovo vrijeme ili ono vrijeme kada ste morali ono svakodnevno obavljati neke dužnosti, nekada i gotovo ne tehničke? Budući da sam se ja bio privikao na taj stil života i bilo mi je neobično to činiti drugčije, to je bilo gotovo, bih rekao, normalni jedan proslijedak onoga kad sam bio župnikom, što sam tada djelovao, koliko mi je bilo moguće i kao biskup u katedrali ovdje u Hvaru i slično, učiniti svoju prisutnost korisnom za narod koji mi je bio povjeren. Tako kad je trebalo sveta misa, ja bih zamijenio župnika ili slično. Kad je trebalo sveta ispovijed, evo me, tu sam bio. Ja sam kao biskup pokušao biti zaista župnik svoje velike župe koja se zove biskupija. I Bogu hvala da je to tako bilo, a sada je to jedan drugi pristup. Tu postoje mladi ljudi koji su župnici, koji imaju svoje ideje, a onda postoji ovako ovo blokiranje koje se zove koronavirus i koji čini svoje stvari i koji prisiljava čovjeka da jednostavno bude u kući, a ne u crkvi. Ali to je posebnost opet za sebe, o čemu mi smo mogli itekako da široko dosta toga govoriti. Nešto ćemo mi, oče biskupe, kasnije o tome i govoriti, dotaknut ćemo se mi mnogih tema, ne samo vašeg života, nego zapravo vašeg iskustva koje može pomoći današnjem ovodobnom čovjeku da lakše se snalazi u svijetu. Ali sada se malo našalim. Svi smo mi nekako na svijetu, oče biskupe, zarobljeni, okupirani. Jedino ste vi slobodan. Pa šta vam ja mogu? Dakle, ja ću reći našim slušateljima da ja barem ne znam, naravno ne znam puno, ali ne znam ni premalo, nigdje nisam susreo da netko je slobodan Štambuk. Dakle, vi niste slobodan, nego slobodan Štambuk. Zašto ste vi tako slobodan? Ja sam rođen 1.3.1941. godine. U travnju mjesecu je došlo do NDH, Nezavisne države Hrvatske. Ljudi su se tome naši veselili, pa i svećenici i ostali. Ja sam trebao zvati se Ivan. Mama i tata su odredili neka se on zove Ivan po jednom našem pokojnom barbi, kojega je moj otac Josip vrlo, vrlo cijenio. I onda je Ivan došao na krštenje, međutim župnik tadašnji pokojni Don Luka Trebotić, Bogu pokoj dao, kaže, ma Ivan ih ima koliko god hoćeš. I baš se tada tu našao fraj Ivan, tu se našao kum Ivan i tako, ma ima Ivan ih. Sada kad smo slobodni, dajmo ove male ime Slobodan. I tako je to počelo, međutim ja napominjem, ja to nisam smio svojedobno govoriti djeci. Nisam smio to spomenuti kako je došlo do toga, jer da kako to bi onda bila neprijateljska propaganda, kako se to tada znalo lijepo govoriti. Mm-hmm. Ima li ipak većina ljudi koji vas izbliže ga poznaju, je li se onako zalete pa kažu Slobodan umjesto Slobodan? Ne, u mojim kraju ne, na mojim otocima ne. Ne, jednostavno nitko meni ne kaže Slobodan. To je bilo nakon što je onaj famozni Slobodan tamo on sa istoka bio i onda su svi govorili pa kud si to baš ime. Sjećam se kad sam išao jedan put za svetu krizmu u Minhenu i sada fratar, dobar fratar, sve zna, između ostalog mene pozdravlja kao Slobodan. Ja kažem na kraju, nakon njega, publici, evo ljudi, imate ovdje fratra koji sve zna, koji je pametan, koji je, ali ne zna kako se ja zovem. Ja nisam Slobodan, ja sam Slobodan, da kako publika frenetično je zapljeskala i tako dalje. I na taj način sam se ja morao probijati da reknem da ja ostajem pri mojem imenu, ali u formulaciji naglaska
na prvi slog slo. Da, ajde ovako, idemo mi sad malo na, recimo tako, više misalno, filozofski smisao te slobode. Kako danas, oče biskupe Štambuk, biti slobodan kad smo u vremenu okupacije duše, okupacije tijela, nametljivosti zarobljeništva naših života? Evo, upravo ovih nedragih dana oko te korone famozne, čovjek osjeća kako je lijepo biti slobodan, kako je lijepo disati zrak Božji normalno, kako je lijepo kretati se među ljudima, a bez opasnosti da ti netko zadire u tvoje pokrete, u tvoje govorenje, u tvoje disanje, u sve jednostavno rečeno. Tako da ovo vrijeme je našim ljudima, vjerujem, ako su i malo mislili, moglo poslužiti itekako kao jedna jaka podrška, opomena da cijene slobodu, da u slobodi djece Božje žive i da slobodu ne prodaje nikome, da to ne bude samo ono Gundulićeva lijepa, draga, slatka, nego da to bude i svakog čovjeka njegovo životno opredjeljenje, da se slobodno kreće, da slobodno izriče svoje misli, da slobodno postupa prema svojoj savjesti i slično. Međutim, nije samo u nas, svugdje je na svoj način sloboda ljudska ugrožena. I ako je išta zapravo ugroženo u povijesti svijeta, to je uvelike bila sloboda. Sloboda koja čovjeku puno puta život znači, zbog koje su mnogi život izgubili. Tako da tu nije bila više, ajmo reći, kako ste malo prije spomenuli, filozofska postavka slobode, nego je to bila životna postavka slobode koju nije lako uvijek slijediti i koju nije uvijek lako imati u ruci, u svijesti, u savjesti, u pristupu i slično tome. Da. Mi ćemo naravno razgovarati o tome kako ste se vi kroz vaše životno iskustvo borili za tu slobodu, za dostojanstvo, za svjedočenje vjere. Ali evo, malo prije ste vi spomenuli kako ste rođeni u Selcima 1941. godine. Zbilja se dobar broj godina nabrojio, od oca Josipa i majke Nedjeljke Perice, rođene Jakšić. Eto, pokoj duši vašim roditeljima. Ali kako je bilo vaše djetinjstvo, oče biskupe? Kako ste vi kao dijete živjeli i što pamtite iz tog vremena? Je li moguće uopće sada evocirati uspomene u vašoj 79. godini života? Vrlo dobro vaše zapažanje. I čovjek iz djetinjstva, ja mislim da to vrijedi za svakog čovjeka, može se sjećati tek nekih iskrica, tek nekih pojedinosti, sitnica koje su ostale u sjećanju. Recimo, na primjer, kod mene prvo sjećanje koje imam, ja sam inače jako jaki antifašist radi toga, a to znači Talijani su nam zapalili kuću. Ne samo nama, nego i mnogim drugima u Selcima na Braču. I prvi put što sam osjetio bježeći sa pokojnom mamom, bježeći, jest strah od mitraljeza koji je za nama zborio i htio osim kuće i nas srediti. To je prvo što mi je ostalo u sjećanju. A imao sam tada 3,5 godine. Drugo što mi je u djetinjstvu ostalo u sjećanju, to su naši mjesni običaji koji su mi uvijek bili dragi, uz koje sam živio, a posebno običaji koji se odnose na Veliki tjedan i običaji koji se odnose na božićno vrijeme. Tako da iz tih vremena sežu moje uspomene iz djetinjstva. Što se tiče vjere, vjerovanja, djelovanja u tom smjeru, kuća moga oca i majke je bila kuća u kojoj se molilo. Recimo za vrijeme svibnja mi bi uvijek imali
u kući napravljen oltarić. Bili smo tri brata, tri sestre, otac, majka i pokojna baka, djed, koji bismo u svibnju predvečer molili krunicu zajednički u svojoj kući. I tu je počelo, ako tako mogu reći, ono vjerničko odgajanje koje se kasnije nastavilo u crkvi, jer moj pokojni otac je bio crkovinar, bio je zvonar, a onda je normalno da je njegov sin morao puno puta potezati zvona i kretati se tim prostorima. Tako da kad sam u 8. razredu bio, otac je postavio pitanje što ćemo, gdje ćemo, na koji način ćemo. Ja sam rekao, ja bih rekao do Luki neka me stavi u sjemenište za svećenika. I to je jednostavno kućni odgoj, rad u crkvi povezano sa svećenikom, koja je bila uvijek normalna, ljudska, da se tako izrazim, ona je učinila da sam proslijedio, ajmo reći, tim putem. Tako da je djetinjstvo dalo timbar, dalo oznaku onoga što bi ja kasnije trebao biti. Da, i to je važno imati danas i reći ljudima da je to djetinjstvo zapravo temelj na kojem se kasnije gradi kuća. Zato je važno da to dijete ima odgoj roditelja, odgoj unutar crkve i zajednice koja mu daje povjerenje. Danas se želi ukrasti odgoj djece od roditelja. Kriminal koji se događa upravo je u tome. Ono što se želi, to je da dijete nema ni oca ni majku, otac, jedan otac dva, majka jedan, majka dva, zavisno od toga koji je stupanj, i nažalost kao da se ide za tim da se pomuti ona idilična prevažna slika koja se zove imati oca, imati majku. I mislim da je ja jednostavno ne podnosim tu kombinaciju koja bi sama htjela sebe opravdati, jer ono što opravdava jest čovjek ima samo jednu majku, čovjek ima samo jednog oca, čovjek ima svoju obitelj, čovjek ima onaj svoju kompoziciju, da se tako izrazim, tog životnog opredjeljenja, bilo u pitanjima društva, bilo u pitanjima vjere, bilo u pitanjima odnosa prema pojedincima i slično. Vas ću sada, oče biskupe, pitati ono što je zbilja mnogima možda i nelagodno ispričati, neki se od toga onako udaljavaju, ali želim vas upitati, kad ste vi bili imenovani biskupom, kako je do toga došlo? Jeste li vi znali za te razgovore, koliko ste vi bili u toj priči uključeni i kako ste se osjećali tu noć kad je rečeno evo ipak ćete biti? Kako je to bilo? A, dobro, te procedure su bile vrlo zanimljive. Ja sam dobio obavijest da dođem u Beograd, tada je bio Nunci Montalvo, i ja sam to shvatio kao s drugima je pričao, sa mnom nije stigao pričati i onda hoće da i mene čuje. Jer je bio tih dana na Braču, obilazio je moje rodno mjesto, obilazio je ljude, svećenike i zanimao se za njihova razmišljanja. Pa sam ja, kad me on pozvao, došao tamo, razgovarali smo na francuskom cijelo vrijeme o biskupiji, o svemu zgrupa, dok u jednom momentu on nije rekao, pa evo, vi biste trebali to preuzest. Ja sam do tada govorio francuski, međutim tada sam mu rekao, ča ste ludi, ča vam pada na pamet? Pita on, šta ja to govorim? Ja kažem, uzete MPFU, malo ste udareni, malo ste ludi. Ne, kaže, ja ozbiljno mislim. A ja kažem, ja ozbiljno mislim da to ne bi spadalo na mene. To dajte onima koji su to razumiju, koji su možda na to već pripremljeni, a ja bi vrlo volio ostati župnik, jer ja to volim raditi,
biti s ljudima i slično. Međutim, on je dalje inzistirao, pa poslušno Svetom Ocu, pa ovo pa ono, dok na koncu, ako tako mogu reći, nije me umjesio i eto, stavio u pečnicu života kao biskupa. A dakako da sam osjećao teret čitave stvari, međutim kasnije sa vremenom dođu sve stvari na svoje mjesto i čovjek krene jednim novim putem, drugčijim nego što ga je ranije poznavao. Da, i onda se vi vraćate na Brač, u svoju župu. I šta sad, vi ne smijete nikome kazati ili kako ste se vi ponašali? Dug je put od Beograda do otoka Brača. Nije puno vremena prošlo od tog mog saznanja do imenovanja. Otprilike koliko upravo, dana? Pa mislim da je bilo 20 dana. Da. I dobro, nisam nikome govorio osim ovom, gdje sam, kad sam u kući trebao putovati, onda sam morao reći nekome da sam išao u Beograd, jel? A onda su svi shvatili o čemu se radi. Jel? Uh-huh. I ta noć uoči tog ređenja, kako se čovjek osjeća? Evo, to je bilo 1989. Znate, godine, vama je tada bilo, vama je tada bilo 50 godina, kako se vi osjećate? Ne, meni je bilo tada 47 godina. 47, da, oho. Da. Vidjet ćete, fra Mario, kad bude za vas tako nešto, onda ćete osjetiti ovo svoje pitanje, pa ćete jednostavno okrenuti se na drugu stranu i reći, ajde Slobodane, ajde Mario, spavaj, bud miran. Dobro, evo, razumio sam, hvala lijepa, molit ćemo gospodina da ja ne dođem u ta iskušenja koja ste vi morali iskusiti, ali ovako ćemo mi sada. Spominjali smo malo vaše djetinjstvo, to smo prošli, kasnije ćemo se nešto malo vratiti o tome kada su vas progonili komunisti u pastoralu, ali evo, 30 godina ste bili aktivno biskup u službi kao ordinari i tako dalje. Što je tu najteže? Ljudi misle da je možda najteže ono hodati, dijeliti sakramente, krizmu, pohađati župe. Je li možda najteže kadroviranje? Jer ipak imate pred sobom konkretne ljude, svećenike, svi malo očekuju svoje... U tom pogledu kadroviranje ima svoju ulogu, međutim sve se svodi na to kako će čovjek tom pitanju pristupati. Kako ćeš učiniti da svatko bude uvažen kao čovjek. Tu je najteže onaj razgovor sa svećenikom kojemu koji put ne pada na pamet da bi se selio i da bi promijenio župu, a potreba je i radi njega, i radi župe, i radi svega ostaloga, i tu je onda najteže, to je istina. Međutim, ja sam imao jednu posebnu poteškoću. Ja sam ipak bio biskup otoka, tri otoka, Brač, Hvar, Vis i nekoliko tih manjih, gdje je bilo potrebno puno putovati. Ja sam, kad sam slavio 25. obljetnicu biskupstva, onda sam stao računat koliko sam bio na putu. I što mislite, koliko sam ja bio na putu kroz tih 25 godina? Ajde, rećemo bar 5 godina. Dvije i po godine. Oho. I putovanje, je li dobro vrijeme ili nije, ako je određeno, ideš. I to je bila moja veća poteškoća, koja, evo sada kao biskup u miru, tu poteškoću nemam. Ne moram putovati, nisam vezan s time. Ali dakako i sve ostale one ljudske stvarnosti koje se nametnu, jer nismo svi isti. Nismo svi na jedan kalup napravljeni da bismo jedan drugoga pošto poto htjeli shvatiti. I u tom pogledu je uvijek jedno traženje kako razumjeti onog drugog, a istodobno kako imati svoju savjest i po svojoj savjesti postupati i pristupati. Da. Sada ćemo čuti kako vam nije bilo zgodno dok ste bili sjemeništarac, đak. Naime, mnogi naši slušatelji, pogotovo iz ovog novijeg doba rođeni,
Ne znaju da se tada nije priznavala ni katolička škola, ni sjemenište, premda su to bile najelitnije i najbolje obrazovne ustanove, ali su ljude vodili pod tim da su nepismeni, premda su neki bili čak i doktori znanosti, a smatrali su ih nepismenima. Evo, ja sam sad izvadio iz te vaše propovjedi na Blajburgu 2008. godine, vaše kratko svjedočanstvo, minuta i pol, pa ćemo poslušati, oče biskupe, i to prokomentirati skupa. Da. Koje je moje svjedočanstvo? Ono glasi: kao dijete iz obitelji kojoj je crkva bila kao drugi dom, išao sam na vjeronauk. I to je bio trn u oku nekih mojih nastavnika u osnovnoj školi. Često su izazivali, često ispitivali zašto idem na vjeronauk, a ponekad i bijesnili zbog toga. Kao mladić, otišavši u sjemenište u Zadar, jer je sjemenište u Splitu nasilno bilo zatvoreno, da se ne bi kvarile mlade generacije, nismo imali nikakve socijalne medicinske zaštite. Na svoj način bili smo stavljeni izvan zakona i doslovno građani drugoga reda. Pošao sam u ondašnju JNA vojsku nakon velike mature i prvog semestra teologije, ali u vojnoj knjižici pisalo je, još uvijek piše, da sam završio osnovnu školu jer se naša svećenička gimnazija nije priznavala. U vojsci, koja mi je trajala samo 2 godine, bio sam tretiran kao neprijatelj naroda. Bez obzira što je meni ta formulacija bila smiješna i totalno neistinita. Ja i moj narod, i da ja njegov neprijatelj. Eto, oče biskupe, s nama je sugovornik Slobodan Štambuk, biskup Hvarski u miru. Nije lako u tom razdoblju mladu čovjeku živjeti u tom ozračju. Danas je to na neki način gotovo kao nekakva poezija, gotovo, ne znam, nija satirično je to, da vama nisu ništa priznavali, da ste bili građani drugoga reda. Kako se u tom razdoblju jedan mladić uspije držati iznad vode? Najprije napominjem, kad danas ja mladima, nekada sam pričao to ili pričam, pa 50% mi ne vjeruju. Da. Ne vjeruju da je to tako moglo biti. Jednostavno govoriti današnjim mladima o tom iskustvu, gotovo bih rekao da je promašena tema. Nažalost, to je ono pitanje spoznanja i to je ono kad se nekud stavi veto na neke stvarnosti, onda taj veto traje i tekako traje u kasnim generacijama. Što se tiče mladića tadašnjih, ja sam se i kasnije kao župnik divio mnogim mladićima koji su, dolazeći u crkvu, vršeći određene službe pjevača, crkovinara i slično, pomagali u župi sasvim normalno, a zbog toga i bili tretirani kao abnormalni. I u tom smislu, kažem, bio sam zaista ponosan na te dečke koji su svoju vjeru normalno svjedočili, normalno podnosili i normalno prihvaćali i poteškoće koje su im zbog toga bile nametnute. A osobito je to pitanje, kažem, dobro ste primijetili, sjemenište, bogoslovija. Mi nismo imali zaštite od liječnika, ali Bogu hvala jer je bilo uvijek dobrih ljudi. Nismo nikada ostavljani bili po strani, a da ne bi netko pomogao od liječnika, kojima je dan danas od srca želim vječni mir u vječnosti i zahvalnost. A s druge strane također, mnoge druge pojedinosti jednostavno su bile tako postavljene kao da je normalno što se nas smatra nenormalnima. Kao da je nešto prirodno što nas se izdvaja iz te prirode i drugčije prema nama se postupa.
Tako da i oni naši ljudi koji su, ajmo reći, polovični bili kršćani, puno puta bi rekli, pa nemoj tako, pa osobito kao svećeniku su mi znali reći, ajme nemojte to govoriti, zatvorit će do vas, ajme nemojte više onako predikati. Pa vi spominjete pjesnika Augusta Šenu, spominjete Krančevića, hrvatski pjesnik, kažete, ma nemojte ono govori hrvatski, iz Tunguzije, eli, hoću reći da sam Tunguzijanac ili slično, i to onda neće se primijetiti niti će se zamjeriti, ali ako rečem hrvatski i katolički, onda je to itekako za zamjeriti. Da, jel na neki način danas iz ovog vašeg konteksta kad gledate vrijeđa vaš razum, na neki način žalosti vašu dušu da ti koji su tako činili, stvarali ljude drugoga reda, nisu dali nikakva ljudska prava, danas potomci njihovi propovijedaju neka ljudska prava, govor o slobodama i tako dalje. Vrijeđa li vas to? Ne, ne. Bogu zahvaljujem da se je uspjelo izdržati. Bogu zahvaljujem da u tom pogledu nije bilo osvetničkih tonova, ali da kako bilo je upozorenje, recimo sjećam se jednoga novinara kojega sam pitao, jeste li vi to sadašnji ili jučerašnji? Kojem stadu pripadate? To je zanimljivo. Volio bih to znati da se mogu postaviti prema vama. Dobro, to je pitanje onako gdje čovjek pomalo, ajmo reći, i vrijeđa dotičnoga, makar to vrijeđanje nije, nego iznošenje istine o tim pristupima, stvarima. Da, hoćete znati zaista s kime imate posla, da. Ili to onaj čovjek jasno, u komunizmu jasno, ili je sada drugi taj koji se predstavlja? Da, da, da. I što vam je rekao? Koji je on? Ako se nije ništa rekao, jer mu ja nisam ništa rekao za intervju i nije bilo posla. Ajde sad ćemo čuti, govorili ste oče biskupe, ta propovijest Blajburga je po meni jedna od najboljih koja je tamo izrečena. Govorili ste da treba istražiti istinu. Mi to danas ne činimo, nego se politizira. Ajde poslušat ćemo i to, pa ćemo i to prokomentirati, jer u kontekstu je sad ovoga, pa ćemo u drugom dijelu emisije više govoriti o pastoralnim smjernicama za mlade i nas. Počujmo biskupa još jednom. Da pravna država što prije nepristrano, jasno, nedvojbeno istraži istinu u svima koji su pobijeni tijekom Drugog svjetskog rata, na kraju rata i osobito nakon rata. Istraži, državo moja, sve logore, bilo čije logore. Istraži sve tvornice smrti. Istraži svih onih 1300 masovnih grobnica nastalih na kraju i nakon Drugog svjetskog rata. Nakon rata. Istraži grobnice još uvijek neprikladno označene, još uvijek zapuštene i u strahu napuštene. Grobnice obrasle u prvom redu raslinjem zaborava. Istražite speleolozi, istražite sve jame, hrvatske jame, i recite nam što se u njima nalazi. Reci, državo moja, reci imenom i prezimenom, označi konkretno i jasno ko, što, kada, koliko i po čijem nalogu. Da, po čijem nalogu i uz čije odobrenje. Eto tako, naš gost Slobodan Štambuk, biskup, govoraše, vjerojatno i sad isto misli. Eto, ne treba nam pretpostavljati da niste dobili odgovor na ovo i da se nije baš puno učinilo. To je opet jedno veliko naše nacionalno pitanje koje zadire da kako u našu vjeru, jer poštivanje pokojnika je jedan od svetih zadataka svakog čovjeka, barem nas kršćana, i u svakom slučaju koliko je tu izvršeno ili nije, koliko je učinjeno da se otkriju tajne stvari,
to je opet veliko, veliko pitanje, jer je toga bezbroj, toga je previše. I u tom jednom smislu, svake godine kad god se spominje Blajburg ili uopće ta stvarnost jama, uvijek čovjek ostaje zaprepašten. Ma je li moguće da je to čovjek učinio? Je li moguće da se to događalo? Je li moguće da je onako na hladnu krv to išlo jednostavno tako? Imaš biti bačen u jamu, živ, zdrav, normalan. To je bio jedan protok nečovječnog u tom trenutku, u tim vremenima. Da. Evo, mi ćemo sada, oče biskupe, jednu sam ja pjesmu izabrao, nisam se s vama konzultirao o tome. Pjesma je od Klape Mriža, Zvijezda mora. Pa malo ćemo, budući da ste vi biskup mora, s mora i otoka, poslušati te krasne, divne pjesme. Vi jedno, dvije minute osvježite vaše grlo, ostanite na liniji, pa ćemo u drugom dijelu još puno toga zanimljivoga od vas čuti, pa ostanite uz nas. O zvijezda mora, o zvijezda mora, krajice divna, duša mati si nemam spas. Gledaš li na nas, milo nam javi, su naš se sreće, sjaje vrh nas. Baba je, čuj nam, mila s nama majka, u pomoć hiti noseš nam spas. Baba je, čuj nam, mila sna majka, Ave Maria. Suše, prostan je žalost, odlazi noć. Baba je, čuj nam, mila sna majka, u pomoć hiti noseć nam spas. Krasna i divna skladba Zvijezdo mora našoj nebeskoj majici. Kao što je, vjerujem, i vama krasno večeras slušati u programu Radio Postaje Mir Međugorje u emisiji Agape dragog nam biskupa s Hvara Slobodana Štambuka. Oče biskupe, evo dok smo u ovoj pauzi, stižu nam pitanja. Jedna osoba pita, jeste li se možda susretali sa našim blaženikom, a evo već u budućnosti, svecem Alojzijem Stepincem, i kratko što o njemu mislite kao vaši dojmovi, jer znamo da sigurno puno možete govoriti. Prvo što treba reći, Stepinac je veličina. Da. Veličina zaista s kojom se Hrvati mogu ponositi. Stepinac je netko. Ono netko pisano ogromnim velikim slovom. Netko koji je znao što hoće, netko koji je svjedočio iskreno i do kraja, bez straha pred ljudima. Taj nije uzmicao, taj je ostajao kao jedan stup, kao velika građevina koja potresi dolaze, ali on ne pada, tu je, prisutan je.
I to je ono što moram priznati, da kao svećenik, budući da je 60. godine on umro, te godine ja sam bio u bogosloviji u Zadru. Mi smo s pažnjom slušali svaku vijest, a osobito tada smo slušali Glas Amerike, koji je više toga govorio, jer su bile sve naše vijesti tada vrlo šture, vrlo svedene na najmanji minimum, gdje jednostavno se nije moglo po našim vijestima čuti ništa. I nisam se sreo, osim što sam sreo se sa njegovim štovanjem, kao biskup s njegovim kostima i kao čovjek koji zaista kad stoji ispred stepenca, stoji ispred kolosa, stoji ispred jednog diva. Diva koji je jak, koji je čvrst i koji je stabilan do kraja. I neka je Bogu hvala što ga imamo. Tako je. A hoće li on biti blažen ili svet, to jednostavno rečeno toliko nije bitno, jer mislim da će on ostati uvijek svet u srcima svakog normalnog Hrvata. Da. Jedan put ste vi izjavili i kazali ovako, da bi se razumjelo čovjeka, treba živjeti s čovjekom, biti s njim u trajektu, s njim čekati da dobro dođe do kraja, biti s njim u njegovim i mojim nevoljama koje su zajedničke. Jeste li to uspjeli vi osobno, kako to smatrate, i možemo li razumjeti nekada prigovore koji kažu kao da su se pastiri udaljili od čovjeka na njegovom, simbolično rečeno, trajektu, na njegovom putu kroz ovaj svijet? Ne bih želio biti nikakvi sudac mojim kolegama pastirima. Ostajem pri tome da svaki čovjek čini svoju stvarnost na način kako on najbolje zna i umije. I vjerujem da je svakom ocu biskupu stalo do toga da bude pastir, da bude s narodom, da računa na narod, da narod može računati na njega i slično. Meni osobno, budući da sam otočki bio biskup, kad uđem u trajekt, nema trajekt jedan za mene, a drugi za moj narod. S mojim narodom ja putujem, nosim bagaje kao što nosi on. Iz Splita se vraćam noseći kesice kao što nosi on. Ostajem pri tome da uđem u brod u kojem je on isto i čekamo jedan i drugi da brod pristane na onu drugu stranu i da izađemo i da se opet popodne vraćamo na isto mjesto. Tako da je meni bilo uvijek biti normalno biti s ljudima. Ko će, s kime će biti, dobro da nije potrebno biti životinjama. Ali koji put je i opasno biti s ljudima. Zanimljiva je ona primjedba Isusova, čuvajte se ljudi. Zanimljivo, nije rekao čuvajte se lavova, čuvajte se zmija, ne, čuvajte se ljudi. I u tom smislu ne bih imao neke velike primjedbe na moje ljude otočane, ali ističem, jednostavno život mi je bio takav da nije bilo druge nego biti s njima, računati s njima i živjeti s njima. Jesu li se tu mogli na tom trajektu možda razviti neki razgovori koji bi možda bili i pastoral i evangelizacija? Ne samo razgovori, nego puno puta i ispovjedi. Puno puta razgovori. Ja bi želio, na primjer, recimo, putujući, želio bi naći neki kut gdje ću malo nešto napisati, nešto pročitati ili slično, a onda bi me pronašao, o, preuzvišeni, baš sam želio s vami razgovarati, a kako je lipo ovo došlo, da ću ja moći sve do Splita s vami učiniti. Ja mislio da ću srediti stvari neke, ali ništa od toga, a dobro. To je ta slika koja je bila recimo gotovo, rekao bih, svako tjedna, ne mora biti svaki dan, ali svakog tjedna je bila svakako ona slika koja se zove putovati na način
kako putuje i moj čovjek. Da, i na neki način vama je bilo zgodno shvatiti one Isusove slike, propovjedanje s broda i barki i tih raznih morskih prijevoznih sredstava. Je, upravo tako. Ja mislim da u mojoj bilježnici koju svakodnevno pišem i koju sam tada pisao, u mojoj bilježnici su upisani sva moguća imena katamarana, brodova i tih vapori koji su me prevozili na razne strane, osobito na moje otoke. Krasno. Vi ste jedanput također lijepo kazali da stvoren jesi čitav, u grudi nosiš, brate, srce cijelo, ne kloni. Ne kloni dušom i da nisim litav. Tako je. Put neba i tako dalje, da. Ali evo vi, naši slušatelji, vide vi ni u vašoj, a recimo tako ipak zreloj životnoj dobi i prezreloj, niste mlitavi. Evo i sada tako snažno govorite sa željom da ovaj svijet mijenjate. Odakle ta tolika snaga? Ili zašto su drugi neki možda u ovom svijetu, općenito govoreći, malo mlitavi, malo ravnodušni, mrtvi? Da, to ja pitanje ne mogu odgovoriti. Ne može, nemo judex in propria causa. Nema nikog suca koji bi bio sudac za svoju vlastitu parnicu, pa tako ni ja. Ja na tome zahvaljujem dragom Bogu i zahvaljujem za njegove darove, bilo da je riječ o propovjedi, bilo da je riječ o susretima s ljudima, i smatram da su to darovi Božji. I hvala mu i slava, i tu čovjek stoji. Tu je amen, nema tu sa puno govorenja, niti s lijeva, niti s desna. Da, a vi kad propovjedate, je li vam itko ikad rekao možete malo i polakše, možete drugačije? I ljudi su uglavnom rado prihvaćali vaš stil govora i propovjedi. Jeste li vi imali taj osjećaj? Pa dvije stvari sam u pripremi za propovjed uvijek imao pred očima. Prva je i najvažnija koju sam znao govoriti i mojim svećenicima: nikada publiku nemojte podcjenjivati. Uh-huh. Nikada. Uvijek se dobro pripremite, pa makar ne znam koliko puta ste tu govorili. I ako ste puno puta govorili, utoliko još više. I drugo je, pomolite se za one kojima ćete govoriti. Jer ne govorite to vi, nego Duh Boži kroz vas govori. I ako Duh Boži kroz vas govori, onda će ta propovjed imati svoju korist. Ako Duh Boži kroz vas ne govori, neće imati korist. Zato je važna molitva za one do koji dopire vaša riječ. I u tom smislu te dvije stvari, ne podcjenjivati publiku i moliti da riječ ima korist, mislim da su vrlo važne za svako biće. S druge strane, propovjed ako je nedjelja sljedeća, ja bi je stavio na transfer u ponedjeljak već, i čitajući, prateći događaje i tako dalje, uvijek povezivao stvarnost Evanđelja i Svetog Pisma sa onim stvarnostima koje se tiču naše vjere. Jel? Da. Naravno da ne možemo zaobići i ono što je vrlo važno, i većina je takvih, brak, obitelj, djeca. Vi ste bili isto tako istaknuto u raspravi o Istanbulskoj konvenciji kad ste govorili: pozvani smo poštivati prirodne razlike i ne možemo i nećemo prihvatiti sve ono što se želi nazvati brakom i roditeljstvom. Ne možemo prihvatiti nastojanja koja izokreću Božiju sliku čovjeka, nastojanja koja iskrivljuju ljudsku prirodu. Radi se o bombi koja je opasnija od bilo koje druge bombe, jer čovjeka iznutra uništava, a kad je čovjek iznutra uništen, što je od njega ostalo? Evo, to ste vi govorili i sigurno je to vaš životni stav. To bi podcrtao i sada i ostajem pri tome. Dakako da određeni politički stavovi, teško ih je komentirati, određeni politički stavovi koji su ne samo stavovi puno puta naših političara, nego pa i pomalo i crkvenih ljudi, po principu pa to je tako, pa šta ćeš, pa moramo, pa i tako dalje. Ja se s time nisam nikada mirio, nisam nikada u različitosti govorenja
pokušao niti prizemljiti čitavu stvar. Uvijek sam smatrao da je, ja sam znao govoriti, da je majka, njezino veličanstvo majka, da nema nikakve titule na ovom svijetu, ni dr, ni mr, ništa nisu pri pomisli na majčinu ulogu. Ona je najveći inženjer ovoga svijeta i ona je najvažnija. Drugim riječima, roditeljstvo skupa s ocem jest nešto što je toliko temeljno, toliko bitno, toliko prevažno da ja mislim da ga ipak neće suvremena misao prateći neka kretanja koja nisu normalna neće uništiti. Ja barem tako mislim. Da. Je li se po vama moglo više učiniti? Jesmo li se dovoljno oduprijeli ili je bio snažniji, utjecajniji glas Europe nego savjesti i crkve u našem društvu? Teško je na to pitanje pravilno, pošteno, konkretno odgovoriti. Smatram najprije da mnogi ljudi, pa i oni najodgovorniji, nisu, neka mi oproste ako griješim, nisu točno znali o čemu se radi. Nisu. Da. Jer za svaku ozbiljnu stvar čovjek mora studiozno pristupiti stvarima i postaviti ih na pravo mjesto. I u tom smislu mnogi nisu znali o čemu se radi. Da, ali oni su kasnije nama govorili, oprostite, da oni su nama htjeli reći da mi ne znamo, da crkva ne zna. Ma eto, to je to. Pa čim neko drugčije razmišlja, crkva ili svećenik ili biskup, već ko, to nije bitno koje su relacije s obzirom na ulogu kojega čovjek ima, nego je pitanje o spoznaji kao takoj. Da. Znači nisu znali, a ipak su to gurali na slijepo, onda ispada tako. Pa gotovo bih rekao da da. Eto gotovo ga. Bih rekao da da, ne za sve, sve, ne za svakoga, i ne podcjenjujući tuđe razmišljanje koje je zakonito, koje može biti različito od mojega, ali ako ćemo slijedom normale, ako ćemo slijedom prirode, ako ćemo slijedom onog normalnog što poznajemo u pristupu čovjeku, onda znamo što treba misliti i gdje se treba postaviti. Da, vi ste s njima čak i razgovarali, budući da je hrvatski predsjednik vlade s otoka Hvara, poznajete se. Je li tu bilo moguće da se čuju ti glasovi ili su to bili više kurtoazni susreti? Upravo tako, to su kurtoazni susreti na 5 minuta, na 10 minuta, kada čovjeka pošteno ne možeš ni zapitati kako je, kako se živi i što bi možda želio za ručak pojesti. Da. Tako da nisu to pripremljeni bili susreti, uvijek je to bilo, k meni su dolazili razni, ali to su uvijek bili onako kurtoazni posjeti. Mm-hmm. Posebno za vrijeme rata, koji su više bili prijateljski nego li nešto drugo. Da. Ajde malo ćemo progovoriti o mladima. Danas neki kažu kao, pod navodnicima ružno rečeno, sve te krave se drže te mlade. Vi koji ste radili s mladima, volite mlade, 9 župa ste vodili prije nego ste bili biskup, onda sve župe vodili u biti. Onda vi kažete ovako, citirat ću vas, što ćemo s kažnjavanjem, isključivanjem, što ćemo s mjerama prijekora i ukora? Suvremeno društvo osjeća da se pretjeralo s uvažavanjem mladih koji imaju svoja velika prava, a gotovo da nemaju nikakve odgovornosti i dužnosti. Eto, tako ste vi govorili. Imate li još što dodati o svetoj stezi? Tako bi danas želio govoriti. Da. Nema tu ništa nova pod suncem. To je stara pjesma. Jednostavno rečeno, ljudi ne znaju svoju pravilnu mjeru. Ne znaju što znači ono da svaki čovjek, pa i mali čovjek, pa i malo dijete, mora imati svoja prava i svoje dužnosti. Pravo postupati tako i također svoje dužnosti koje bi trebao izvršavati. Kod mladih, barem u tom nekom novom ritmu koje svijet
moderni svijet demokracije nameće, mladi imaju previše prava, a nemaju nikakvih dužnosti. I to ne štima. Tu nije nešto u redu, tu nije pravilno postavljeno. Nije riječ o tome da se kažnjava mlade, ne. Kažnjavanjem se puno puta gotovo ništa ne postiže. Ali je pitanje uvažavanja s jedne strane onih od kojih bi se očekivalo da imaju i dužnost, ili također od kojih bi se očekivalo da se priviknu na to da imaju svoja prava. I tu je možda najveći problem kad se govori bilo o kažnjavanju, bilo o pristupu mladima koji obično se kaže da imaju prava na svoj život. Međutim, tu se onda vraćamo uvijek na staru stvar, ne pada plod daleko sa stabla. Da. Ne pada, uvijek je stablo prevažno da se zna gdje plod pada i da se zna gdje plod ostaje. I tu je problem odgoja, problem pristupa. Nestala je stega, sveta stega i disciplina, a i škole više nisu odgojne ustanove, nego samo uglavnom, eto, kažu da su obrazovne. Tako je meni rekao jedan profesor: gospodine biskupe, ja se ne osjećam odgojiteljem. Ja se osjećam profesorom koji će nešto dijete naučiti. I tu prestaje moja uloga. Ja sam rekao, žalosno, ali istinito, ako je tako. Da, i onda kaže, jedan pedagog u našoj emisiji je rekao da su to onda razmažena derišta. Upravo tako. Ali dobro, ponavljam, ne bi ja puno tu dao važnosti riječi osuđivanja mladih, jer jednostavno... Da, ovdje više pitanje treba... odraslih koji ne znaju odgajati svoju djecu tako, i naraštaje. Tako. Mladi je, nisu tu je, krivi. Tu je pitanje. Mladi koriste šanse koje su im ponuđene. Da, upravo tako. Ajde, kad govorimo o tome, možemo li to onda protegnuti na odgoj i formaciju svećeničkih kandidata? Mi znamo, evo i vi ste prošli malo sjemeništa. Ali to moguće učiniti ništa. Ovako, a zašto? Tu se zašto? Javlja ono pitanje sjemeništa, tu se javlja pitanje bogoslovije. Tu se javlja pitanje mladi čovjek 14-15 godina ili stariji čovjek od 25-26 godina. I kada se ko prijavljuje i slično. Ja osobno smatram da je šteta što se izgubilo sjemenište, šteta, ali osjećam da povratka nema. I jednostavno u novim prilikama treba tražiti odgovor na način kako će se mlade buduće svećenike upravo u tim prijelomnim godinama odgojiti za sutra službenika crkve koji zna u prvom redu sobom vladati, koji zna sobom gospodariti. Jel? Da. Je li onda moguće, recimo, ako se prijavi mladić nakon srednje škole ili čak nakon fakulteta, da se napravi nekakvo opet vrsta života u sjemeništu, barem 2 godine, da živi taj mentalitet, taj ritam života, tu stegu, to rano ustajanje. Da, cijelo vrijeme. Da. Cijelo vrijeme moga iskustva i konferencije i slično, mi smo se bavili tim pitanjem, upravo tim pitanjem. Uh-huh. Koliko znam, do danas to pitanje nije riješeno. Nije riješeno. I hoće li se riješiti, ne znam, ali u svakom slučaju bio bih zadovoljan ako bi se to pitanje riješilo. Da, jer problem je, vi ste, s tim imate više iskustva, čovjek kada dođe gotov sa svojih možda 32-3 godine, teško je toj osobi treba pomoći, teško je njemu sada postati mentalno crkven čovjek. Upravo tako, ali oni vam neće nikada to reći, da je to tako, nego da je dobro da mladić iskusi određene stvarnosti, a da onda dođe i da krene dalje. Ono, kada sve isprobaš, onda kažem idem i to, ali evo, nadamo se da će nekada opet se vratiti ta mala dječačka sjemeništa, jer to je ipak onaj Bože cjeloviti daj, odgoj. Bože daj. Molit ćemo za to. Da. Dobro. Vi naravno promatrate našu stvarnost ono cjelovito i integralno i mnoge vani promatrate. I kažete u jednom razgovoru koji sam slušao snimljene u Hvaru kod vas: Hrvati, sunce tuđeg neba,
neće vas grijati kao što ovo grije. Tko je kriv da gubimo? Grci su tamo zalogali hljeba, gdje svoga nema i gdje svoje nije. Da. Kako tu stvarnost promijeniti? Evo imate Bogom dani Hvar, domovinu našu, lijepo i našu Bosnu i Hercegovinu, ali ljudi odlaze, neki iz potrebe, neki iz hira, treći iz razočaranosti, četvrti iz pravne nesigurnosti, iz politike. Kako krenuti taj jedno bat? Je, dragi moj Mario, jedno je romantika, a drugo je dinamika. Uh-huh. Jedno je kako srce osjeća, a drugo je što nametne stvarnost života. I teško je odgovoriti na pitanje kako mladiću koji osjeća da može zaraditi, da može imati za sebe, za obitelj, kako mu reći nemoj ići vani, a on će reći dajte mi ovdje prilike pa neće mi problema. E, ali to je to. Zato je tu je već pitanje na koji način se mjesna vlast postavlja. To je pitanje i crkve, koliko je u mogućnosti uopće podržati, stipendirati ili slično mlade ljude, pripremiti ih za život na našem selu, u našem gradovima i slično. To će ostati uvijek i pitanje onog ljudskog odnosa s jedne strane prema domovini, prema selu vlastitom, dom, domoljublje, rodoljublje, koliko će to doći do izražaja, a koliko će sve skupa biti jednostavno pod pritiskom zarade. Ako on nema ovdje zaraditi, gdje mora tražiti, to je i prirodno traženje, ali istodobno romantika tu puno ne pomaže. Da. Ne romantika, ne. Dobro. Realni život. Doznao sam da vi onako znate nekada na rivi, na Hvaru, u otoku, pored djece sjesti i onda s njima razgovarate što misle, gledaju jahte. O čemu to vi s njima razgovarate? Da. To je pitanje, to je dio odgoja mladih, to je dio, ali istodobno spoznaje. Ja sam stavio ruku na traga na mladog čovjeka koji je jednostavno buljio u to. To su one jahtine, ogromne, velike jahte. I gleda mladić, skoro sam ga ja probudio iz njegova sna. Ja kažem, čuješ, što misliš? Ko je sretniji? Ti ili netko na ovoj jahti? Zašto me to pitate? Pa ja te pitam, ti imaš majku koliko znam, dobra ti je majka, otac, obitelj, dobra, lijepo se odnose, radite normalno i tako dalje. Ako misliš da su svi oni na jahti sretni, varaš se. Mi bismo voljeli da svi budu sretni, ali nije to baš uvijek tako. I u tom smislu, to je ono, onaj susret sa jachtingom, sa svim tim velikim plovilima na kojima ljudi provode svoje dane, a na kojima nema puno mišljenja i razmišljanja, nego ne zaustavlja se, iako brod ide i dalje, ali on se ne zaustavlja kao čovjek na svojim razmišljanjima koja moraju biti zdrava. Da. Ja ću reći našim slušateljima da naš gost, biskup Slobodan Štambuk, je i pjesnik, poeta. Mnogi su možda to već prepoznali u vama i kroz ovaj razgovor, a kamoli kroz vaš život. Pa možete li nam, oče biskupa, jednu pjesmu vašu citirati? Možda koja je vama najmilija, najdraža, a i ne mora tako biti, nego neku koju ste vi izabrali. Puno je tih pjesama. Možda ćete se iznenaditi. Najdraža pjesma koju sam naučio u 4. razredu osnovne škole. Bila je jedna pametna učiteljica koja nam je dala zadatak da što više na pamet naučimo od Petra Preradovića, njegov putnik. I ja bubam to učim. Dolazi moj pokojni otac
ko danas ga gledam, stavi nogu na onu jednu stepenicu naše dvorišta i poče. Bože mili, kus sam zašao, noć me stigla u tuđini i tako. I on odala mi svu pjesmu na pamet do kraja. Ja sam malo zinuo, ali sam u sebi rekao, kad si ti to naučio, to ću i ja. I draga mi je ta pjesma jer govori o čovjeku, tražitelju unutar tame, unutar životnih borbi. Govori o čovjeku koji jednostavno u tmini noćnoj želi pronaći svjetlo. Dakako da su mi jako drage pjesme recimo našega Vladimira Nazora, kojega smatram da je u duhovnoj lirici jedan od najjačih naših pjesnika. Njegov Očenaš, na primjer, ili Blagojest, ili slično. A istodobno, Majci Božoj, najljepše pjesme koje postoje, to je sastavio naš Bračanin, Vladimir Nazor. A onda tu spada, svakako tu spada famozni naš Silvije Strahimir Krančević, koji mi se tako sviđa u onom svom Mojsiju, koji govori u ono doba, a odnosi se odlično na naš narod. Izvedi narod moj, o Gospode, izvedi ga iz lopta zlopatna, i skini mu sa vjeđa pospanih tu tvrdu mrenu zlokobnu s kojom se ona sakriva. Jer narodi su, Bože, djeca velika, što lako im je kupiti igračke. I tako dalje. Pjesnici su ljudi koji, kao kad imaš jedan limun, pa ga kušaš iscijedit da bi došlo do soka. Mm-hmm. E tako pjesnik iscijedi iz sebe misli koje stavi na papir i koje traju. Evo, došli su sve do naših dana. Hvala Bogu. Mi ćemo sada pozvati naše slušatelje. Ja vjerujem, dragi slušatelji, da ima vas koji želite nam se javiti. Evo, nešto reći, kako ste doživjeli ovaj razgovor. Naši telefoni su otvoreni za vas. Možete odmah početi pozivati, jer bit ćemo još u ovoj emisiji možda maksimalno 10 minuta. Slobodno nas pozovite. Broj našeg telefona je otvoren za vas 036 653 581, a vi koji nas slušate po svijetu, predbroj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Eto, čekamo vaše pozive, pitanja, komentare, nešto što želite biskupu reći, i slobodno nas pozovite. Nemojte čekati da drugi budu prvi, učinite to vi. A oče biskupa, jedna osoba ovako piše, kaže: hvaljen Isusi Marija, veliki pozdrav. Ne može čovjek da viruje, čitam izvorno, da otac biskup u tim godinama tako mudro, razborito govori, kako li je tek propovjedao kao svećenik i biskup kad je bio mlađi. Bog mu dao puno zdravlja. Eto tako piše jedna slušateljica ili slušatelj. Neka Bog blagoslovi tu osobu i neka je čuva od svakoga zla dušeg tijela. Da, naravno da nije lako ostati u kondiciji. Kako vi uspijevate? Imate li dnevni ritam onako kad se ustajete, kad lijegate? Nije to kao prije. Danas nemam toliko obaveza. Danas sam se malo posvetio, izdao sam nedavno knjigu mojih poruka za Božić i za Uskrs, a evo izaći će, ako Bog da, ovih dana uskoro knjiga koju bi lako mogao nazvati Moj ratni dnevnik, a zapravo bit će Poslušajte me otoci moji. Tako da će to biti iz vremena 89. do 96. ratne prilike. Da, što vam je tada iz tog ratnog doba možda bilo najupečatljivije? Neću reći teže ili najdraže, ali što je ostalo najdublji trag na vas? Kad su došli izbjeglice na otok Vis, zovu me iz Lore, to je ovo gdje je stacionirana naša vojska: biskupe, trebalo bi na Vis. A zašto? Ma potukli su se izbjeglice i tamo domaći, pa se bojimo najgorega. Možete li doći na Vis? Ja na Vis mogu, ali kako ću? Doći ćemo mi po vas.
i nakon 20 minuta na rivi sam čekao Petra IV. Od naše mornarice Topovnjaču, s kojom su me preseli za Vis. Našao sam se tamo sa našim ljudima i jedan od najtežih mojih govora koji sam želio da posijem, da dođe na pravo mjesto, bio je tada u toj dvorani gdje sam domaćima rekao mogli ste odletjeti u zrak, jer ono je tamo bila vojska sva i tako. A vi stranci koji ste se ovdje našli, doma ste mogli izginuti, ma kud ste došli, ovdje se tuč. I tako. To je bila jedna. Druga je bila u Kotoru. Kad sam trebao govoriti, a ratne prilike su još bili. Tada sam rekao, dragi Bože, sad ili nikad, pomozi i blagoslovi ono što ću govoriti. A crkva je bila dukom puna, slavio se Sveti Tripun u Kotoru. Tako, ima tu momenata koji su bili sasvim ljudski, ali da kako i na nivou naše vjere i kršćanstva. Bogu hvala za to. Idemo primiti nekoga od slušatelja, oče biskupe. Halo, da vidimo tko je s nama. Halo. Halo. Hvaljen Isu Marija. Hvaljen Isu Marija, zovem Tomislav Grada. Recite Jozo. Evo ovako, slušam Mariju biskupa Slobodnog Štambuka i tebe Mario, i morao sam se javiti, bez obzira što se ja često javljam. Biskup Štambuk je prije određenog broja godina bio u Tomislavgradu na proslavi Svetoga Nikole Tavelića. I ima jedna lijepa zgoda s mojom mamom. Mi smo bili na misi i moja mama je bila tako oduševljena propovjedanjem Štambukovim, da sam ja morao kasnije pronaći tako u nekim knjigama, tako enciklopedijama, malo podataka o biskupu Štambuku. Jer biskup Štambuk je tada tako lijepo govorio o Hrvatima, o našoj patnji, našoj crkvi katoličkoj, tako da je moja mama bila oduševljena i ona bi kasnije, kad bi ja bio negdje vanka i tako, ja dođem, kaže, ona gledala sam onoga biskupa Štambuka na televiziji ili slušala na radiju. To su ti dojmovi koji ostanu ljudima. To su ti dojmovi koji ostaju ljudima ako čovjek iz dubine svoga srca govori o ljepoti, o dobroti, o Bogu, o svom narodu koji je nježan i koji nikoga ne osuđuje, ali traži istinu. Dobro. Hvala lijepa, Jozo. Evo, svako dobro. Lijep pozdrav vam. Svako dobro. Hvala lijepa. Svako dobro. Evo, i drugi vi slušatelji, čini mi se, malo imamo problema s telefonom, zvoni nam u jednom drugom studiju, imamo malo više studija, ali vjerujem da ćete nas uspjeti dobiti, dragi slušatelji. Naš broj je 036-653-581. Oče biskupe, sigurno godi kada negdje budete, pa ono kažu, bilo je dobro. To je važno čuti, taj povratni osjećaj. Čujte da se razumijemo, svaki čovjek voli slušati zjedne. Ja sam sve dobro govorio komunistima kad bi me pitali o nekim stvarima, ja bi onda rekao ovako: što više voliš da ti rečem Bog te blagoslovio ili vrak te odnio? Onda su svi znali se nasmijat na to i rekli, ipak rešte vi da nas Bog blagoslovi. Da, dobro. Evo, recite nam kada će te vaše knjige izići kroz ove dane? Mislim da će to tijekom 6. mjeseca biti izdano. Dobro. I nadam se da će biti ta predstavljanja i u Dalmaciji i svugdje na otoku. Biće. Dobro. Ako Bog da. Biće netko od slušatelja s nama. Halo. Hvaljeni si Marija, fra Mario i oče biskupe. Ovdje je fra Ciro iz Livna, vaš veliki prijatelj. Da. Hvala lijepa, fra Ciro. Svako dobro. Da, lijepo vas pozdravljam, evo da se zahvalim fra Mariju što ste nam doveli biskupa u studiju, dakle da bude danas gost, a on je meni ostao jako lijepim uspomenom od one 89. godine. Svugdje sam nastao slušati njegove propovjedi, a i uvijek je čitao oče biskupe vaše poslanice, dakle čestitke za Božić, za Uskrs, da vidim što će to naš Slobodan reći tada, pa bi još jedan iznad Svetoga Duhu zajedno s vama. A ovdje još posebno drago, bio sam izbjeglica u Baškoj Vodi, a pozdravljam i sve Baškovođane, 4 godine, pa smo jednom mi imali jedan seminar u hotelu Amfora, a onda sam ja malo nedjeljom tom odvojio s pačićima na misu,
pa sam poslije bio zajedno s vama gdje ste nas lijepo primili i dali nam riječi utjehe, pogotovo i moje djeci, dakle pačićima mali, kako ja zovem. A ujedno sam bio jednom i dolim zajedno kod Dominikanaca, zajedno s vama. Oduševili ste me, ja vas blagosivam, želim vam sve najbolje i hvala za sve što ste učinili za hrvatski katolički narod. Ja blagosivam vašu dragu obitelj i svima želim puno, puno životne radosti. Eto ga, to je naš fra Ćiro Lovrić, fratar svećenik Bosanske provincije. Hvala lijepa. Naravno, oče biskupe, mnoga sjećanja naviru. Ima li netko da vas je možda zaboravio? Javio li se ljudi? Kako ti kontakti sada od kad ste biskup u miru? Jel se puno promijenilo? Javio se. Međutim, ovo kako su bili sada ovi korona vitezovi na redu, to je onda nekako malo sa strane stalo. Je li vama bilo teško u izolaciji jer volite prošetati uz more, u prirodu? Ne, nešto osobito, jer osim što nisam imao prigodu prošetati rivom, imam vrt, pa onda u vrtu ja se prošetam, tako da nema problema. Dobro. Koga imate sada od vaše bliže obitelji, rodbine, živoga, braću, sestre? Braću, sestre, dva brata, njihovu rodbinu. I da i odete rado na Brač, vaš selca, da, vaša. Da. Uspomene kakve su kad dođete na grob roditelja? Ja s njima malo porazgovorim, znate. Zapitam oca kako je, što preporuča, zapitam majku i tako. Malo porazgovorimo, znate, kad pođem na groblje. Dobro. Razgovor bude zanimljiv puno puta. Je li ikada, vjerujem, razmišljate, ali teško je čovjeku baš razmišljati o trenutku umiranja. Kako vi na to mislite? Pa, više puta se to nametne. Evo, ovih dana radi tih stvarnosti, te korona i tako, to se nametne automatski. Međutim, u tom pogledu čovjek nema iskustva da bi mogao odgovoriti na pitanje kako je. Da. Ne. Molite se svetom Josipu za blaženu smrt i to je to. Jasno. Dobro, što za kraj još poručiti? Puno ste toga kroz svoj život kazali ljudima. I evo... Neka dragi Bog najprije, ja u mojem grbu imam Messie Dieu, dva tete, toujours premier servi. Gospodin Bog, neka je uvijek prvi poslužen. Tako je. I ako bi se to događalo ljudima, onda sigurno bi i čovjek ostao poslužen. Tamo gdje nije Bog pravilno poslužen, ne može biti pravilno poslužen ni čovjek. I to je polazišna točka. Dobro, primit ćemo oče biskupe, imamo iz inozemstva neke pozive, pa bar neke da dugo ne čekaju, prostite. Halo? Da. Hvala, nisam si Marija, uz telefon Ružica iz Minhena. Pozdrav Ružici, pozdrav Minhenu, izvolite. Pozdrav velikoj Ružici. Hvala vam, dragi fra Mario, što ste nam oca biskupa kao gosta ugostili. Ja ću isto malo pjesnički se izraziti, odnosno moju radost izraziti, a to je jedna meni omiljena pjesma. Blagoslovi sure krše, čuvaj vjeru nam otaca i svud neka sunce grije naš otac biskup kod Koraca i naš hrvatski narod kod Koraca. Hvala vam puno, ovo je bilo prekrasno i neka nas sve dragi Bog blagoslovi. Hvala i vama. Ružice, hvala lijepa, živjeli. Eto ga, oče biskupe, zbilja vam hvala u ime naših slušatelja da ste vi izdvojili vaše vrijeme, dinamično nastupili, govorili, neumorno. Vjerujem da vam nije bilo predugo i da nisam vas previše opteretio. Dobro je, neka je slava Bogu, drago mi je i neka se bude na spasenje duša. Dragi naši slušatelji emisije Agape, programa Radio Postaje Mir Međugorje, vjerujem da ste s oduševljenjem čuli još jedanput razgovor s pokojnim hvarskim biskupom Slobodanom Štambukom. Njemu Gospodin neka podari vječnost, a nama ove njegove riječi neka budu i ohrabrenje, ali i razmišljanje o našoj stvarnosti, osobito na putu služenja Gospodinu. Do idućeg puta svima lijepi pozdrav, urednik i voditelj ove emisije, fra Mario Knezović. Mir vam i dobro!